Protivnik kroz razne kanale sugerira ova pitanja danas s velikom ustrajnošću i sugerira potvrdan odgovor na koji mnogi ne bi posumnjali da je bio na njegov poticaj. Da je bolest u tijelima Božjeg naroda znak Božje nemilosti. Da bi koristiti lijekove bilo dokaz nedostatka vjere u Boga. Da bi se umjesto toga trebali pouzdati u molitvu vjere. Da su čak i prirodni Izraelci imali takve prednosti i iskazivali ih i mnogo više bi se stoga duhovni Izraelci trebali oslanjati na Boga kao svog iscijelitelja. Mormoni, kršćanski znanstvenici, kršćanski saveznici i svi članovi kršćanske katoličke apostolske crkve u Sionu ove argumente koriste na najočitiji način da zavaraju i zarobe, ako je moguće i same izabrane, da skrenu pažnju sa istine. Činjenica je da su stvarni interesi novog stvorenja i njihovi fizički uvjeti i interesi često suprotni. Prorok David, govoreći za njih, izjavljuje: prije svoga stradanja zastranio sam. Nova stvorenja, ne njihova smrtna tijela, stvarni su Božji sinovi. Doista, kao što smo to već vidjeli, Bog je žrtvu tijela, čak nakon što je bilo opravdano, postavio kao uvjet koji prethodi našem začeću ili prihvaćanju. To nije bilo slučaj s tjelesnim Izraelom, čije su fizičke povlastice i materijalni blagoslovi itd. tipizirali uvjete koji će vladati tijekom milenijskog doba, kada će antitipski kralj i kraljevstvo biti na vlasti. Izlazak 15.26, Levitski zakon 26. poglavlje 3. do 15. redak i ponovljeni zakon 28. poglavlje 1. do 14. redak. Naprotiv, ono što treba činiti važan dio ispitivanja novih stvorenja je da u pogledu zemaljskih stvari moraju hoditi po vjeri, a ne po gledanju. Da, više od toga, moraju trpjeti progonstvo, moraju prakticirati samo odricanje. Moraju biti kao varalice, a ipak istiniti. Kao da nemaju ništa, iako stvarno, vjerom, posjedujući sve stvari. Kao nerazumni, premda stvarno mudri prema Bogu. Toliko da proročanski opis gospodara mora biti u velikoj mjeri primjenjiv na sve koji pomno prate njegove korake. Naime, a mi držasmo da ga Bog bije i udara i ponižava. Prorok izjavljuje: kazna za naš mir bijaše na njemu. Njegovim ranama mi, grešnici, smo iscijeljeni. Nemojmo zaboraviti da je naše ozdravljenje ili opravdanje prethodilo našem prihvaćanju kao članova Kristova tijela, članova novog stvorenja, i da je naše prihvaćanje na taj viši nivo sinovstva i sunasljedstva bio pod posebnim uvjetom da patimo s njim, ili kao što je opet rečeno, da dopunjujemo ono što preostaje Kristovim mukama. Knjiga proroka Izaije, 53. poglavlje 4. i 5. redak, Rimljanima 8.17 i Kološanima 1.24. Istina, naš gospodin nije imao vlastitih bolesti, jer je bio savršen, ali ipak je zapisano da on suosjeća s našim, naravno čovjekovim, slabostima. I on sam je slabosti naše uzeo. Slabosti koje su išle k njemu, jer iz njega je izlazila sila i liječila mnoštvo. Hebrejima 4.15, Matej 8.17 i Luka 6.19. Mi, kao svećenici, također moramo biti taknuti i dovedeni do suosjećanja sa svijetom kome ćemo uskoro biti kraljevi, svećenici i suci. Ali nije potrebno, niti nam je moguće, dati veliki dio svoje fizičke snage ili uzeti slabosti i bolesti drugih. Mi svaki imamo neka iskustva ove vrste i onako.
iz razloga našeg sudjelovanja u padu. Jer po tijelu mi smo bili djeca gnjeva kao i drugi i imali udjela s uzdišućim stvorenjem u njegovim nevoljama. Trošak snage našega gospodina nije bilo u korist crkve, jer nju, misli se na crkvu, se nije moglo priznati sve dok njegova žrtva nije bila dovršena i predstavljena ocu i on ju prihvatio u našu korist tek od pedesetnice. Sve dok duh nije došao na njegove sljedbenike, bilo je beskorisno pokušavati govoriti im o nebeskim stvarima. Ivan 3.12, 16.13 i 1. Korinčanima 2. poglavlje 10. do 12. redak. Stoga je snaga našega gospodina bila u velikoj mjeri potrošena u izgovaranju parabola i alegorija koje će biti shvaćene kasnije uz pomoć duha, nego uglavnom u liječenju tjelesnih slabosti i pokazujući tako simbolično veća djela i veća ozdravljenja u kojima mi možemo sudjelovati sada i u kraljevstvu. Otvaranje očiju razumijevanja, prouzročiti da moralno mrtvi čuju glas gospodina, pa čak i sada za početak novog života. Stoga apostol izjavljuje da imamo prednost položiti život za braću, da nadopunimo Kristove muke za njegovo tijelo, koje je crkva. 1. Ivanova 3.16 i Kološanima 1.24. Neće uskratiti ovim riječima njihovo pravo značenje i tvrditi da nas polaganje života za braću neće koštati žrtve fizičke snage i da Kristove muke ne koštaju fizičke boli. Umor našega gospodina i gubitak sile ili snage i što je bio dirnut suosjećano s našim slabostima proturječi bilo koje takvoj misli. Ne bi stoga trebalo biti naše očekivanje da ćemo proći bolje od svijeta u našim zemaljskim interesima, nego da iskusimo gubitak, da trpimo s njim. Takvi se gubici slobodno priznaju s obzirom na čast među ljudima i financijski prosperitet, da je naš gospodar bio neugledan i osiromašen u svojoj spremnosti da druge obogati i da su apostoli imali slična iskustva i dali nam primjer. Zašto onda ne mogu svi vidjeti da su Timotejeve česte bolesti i Pavlov trn u tijelu i Epafroditova bolest bili tjelesne bolesti, slične onima koje su sada dopuštene gospodinovim vjernima? Istina, sve je to bilo od đavla, u tom smislu da je Sotona započeo grijeh i da su te bolesti neki od rezultata, ali one nisu bile utoliko više od đavla, nego su to bili njihovi zatvori i udarci, te brodolom i smrt. Sotona je vjerojatno bio neizravno, ako ne izravno, poticatelj svih tih fizičkih katastrofa, koje su sve zajedničke ljudima. Ipak, apostol nije smatrao da je bio odbačen od Boga u takvim iskustvima, nego je bio slavljen u njima kao dijelovima žrtve, koju mu je bilo dopušteno napraviti, dio patnji koje mu je bilo dopušteno izdržati zbog gospodina, zbog istine, i što su one više premašivale one ostalih ljudi, više se radovao i računao da će njegova buduća slava time biti poboljšana. Međutim, moramo razlikovati patnju zbog pravednosti i patnje zbog neispravnog postupanja. Apostol ističe da na ljude dolazi puno patnje na račun bavljenja tuđim poslovima i drugih zlih dijela, i mogli bismo navesti proždrljivost, Filipljanima 3.19, i nedostatak samosvladavanja među tim zlima koja donose patnje, što se ne može smatrati patnjom zbog pravednosti. Neka se niko ne raduje u takvim patnjama, nego radije tugujte i molite se i postite, vježbajte samosvladavanje. Ali kad po njegovom najboljem sudu
novo stvorenje ugleda vrata mogućnosti koju mu je otvorila providnost i ulazi na njih revno i požrtvovno i to rezultira tjelesnim tegobama, što bi svjetski mogli smatrati znakovima nepromišljenosti, neka se ne stidi, nego neka slavi Boga u ime takvih nevolja, radujući se što je bio smatran dostojnim trpjeti za ime Krista. Doista, ako se tegobe pojave iz bilo kojeg razloga koji nije grešan ili sebični, može ih se primiti sa strpljenjem i zahvalnošću i naučiti lekcije o suosjećanju za uzdišuće stvorenje i nade i pouzdanja u obećano podizanje prokletstva u milenijskom jutru. Milost u srcu vrši zasigurno vrlo povoljan utjecaj na svaku funkciju života, ali ne može, bez čudesnog uplitanja, ponovno stvoriti ili popraviti naša smrtna tijela. I Bog ne namjerava takva čuda, koja bi bila štetna, vodeći nas da hodimo po gledanju, a ne po vjeri, i privlačio bi u crkvu klasu koju Bog sada ne traži. Kao što smo vidjeli, opravdava nas vjerom umjesto toga. Računa nas kao cijele, dok nas ostavlja zapravo nesavršenima kao i uvijek. Milost u srcu nas ne čini neosjetljivima na utjecaje topline i hladnoće ili gladi i žeđi, iako nam daje strpljenja izdržati to kad je to neizbježno s povjerenjem u brigu našeg nebeskog Oca i u njegovo obećanje da će sve na kraju raditi za naše dobro ako je pravilno primljeno sa strpljenjem i vjerom. Znači li to da iako svijet može tražiti korijenje i ljekovito bilje i melem, novo stvorenje neće tražiti i koristiti ništa od toga, jer oni moraju podnijeti bol da bi pokazali svoju vjeru? Nipošto. Imajmo na umu i utisnimo duboko u naše misli da Božje postupanje s njegovim narodom u ovo evanđelsko doba nije po tijelu, već kao novih stvorenja. Tijelo ne koristi ništa. Mi smo ga posvetili smrti, uništenju. I onako. I naši su interesi kao novih stvorenja naša glavna briga. Mi imamo prednost u pogledu naših smrtnih tijela učiniti ono što razumno možemo, kako bismo ih održali u redu, bez ometanja nelagodnosti ili nedostatka lakoće, nego uvijek kao naše sluge da nam omoguće izvršiti naš savez službe u žrtvu. Jesu li gladna i tražili hranu i piće, mi možemo udovoljiti njihovim zahtjevima unutar razumnih granica, priskrbljujući takve namirnice za koje vjerujemo da bi ih naš Gospodin odobrio, takve koje bi najbolje omogućile da radi svoj posao vjerno. Osjećaju li se hladno i nelagodno, naša je prednost priskrbiti odjeću za kakvu vjerujemo da bi je naš Gospodin odobrio. Izgaraju li od vrućice ili su napuhana od boli, naša je prednost smanjiti temperaturu i olakšati bol korištenjem bilo kojeg lijeka u koji možemo vjerovati da je koristan, ali ne da se podvrgnemo vidovnjacima, kršćanskim znanstvenicima, hipnotizerima ili drugima koji koriste čaranja kako bi uklonili nevolje uz pomoć našeg protivnika, koji bi nam tako zarobio um. Novo stvorenje ima svaku prednost koju tjelesni čovjek uživa što se tiče brige o njihovim jadnim, krhkim, umirućim tijelima. Dapače, što više, dužnost je svakog stvorenja voditi razumnu brigu o svom tijelu, a ta se dužnost pojačava u slučaju novog stvorenja, iz razloga što su njihova tijela bila predana Gospodinovoj službi kao žrtve, čak i do smrti. I oni bi trebali napraviti što je moguće veću službu žrtve od njih. Neki će biti spremni reći, da, brzo bih primijenio kremu ili drugu jednostavnu mast vlastite izrade za opekotinu ili regulirao moj sustav diskriminirajući moju upotrebu različite hrane. Ali mislim,
Da bi bilo potpuno drugačije kupiti lijekove i masti ili pozvati liječnika. Ali takve su diskriminacije besmislene. Mogli bismo i reći, kad mi je hladno, obući ću odjeću i ugrijati se, ako budem mogao posjedovati ovce i isjeći vunu i iščešljati je, te ju isplesti i izrezati i uklopiti i napraviti odjeću potrebnu da me zaštiti od hladnoće, ali neću koristiti odjeću koju su pripremili drugi, ma koliko bi superiorna ili prikladnija mogla biti. Ili kad smo gladni, zavaravamo li se da moramo sijati i žeti i mlatiti i mljeti i peći naš kruh prije bi bilo ispravno koristiti ga? I možemo li se okoristiti radom i vještinom poljoprivrednika i mesara i pekara i krojača u brizi za našu tjelesnu udobnost i smatramo li grijehom iskoristiti vještinu brata ili susjeda ili stranca u ublažavanju tjelesne boli? Sigurno ne. Ne treba nas se shvatiti da zagovaramo upotrebu lijekova, nego upotrebu zdravog razuma. Uzimanje lijekova nesumnjivo može otići u razmjere ludosti ili čak zločina. Regulacija sistema pažljivošću u dijeti je mnogo poželjnije kad god je to moguće. Upute za novo stvorenje glase: neka vaša umjerenost bude svima poznata. I to se odnosi na lijekove kao i na hranu. I tako dalje, i tako dalje.